Obilježavamo dan državnosti i prije svega želio bih čestitati svim građankama i građanima Republike Hrvatske, svim Hrvaticama i Hrvatima koji žive širom svijeta, današnji dan, dan državnosti. Sjećamo se konstituiranja prvog demokratski izabranog Hrvatskog sabora, sjećamo se ljudi koji su tada odigrali važnu ulogu na putu ka samostalnoj, suverenoj i demokratskoj Hrvatskoj. Izražavamo zahvalnost prvom hrvatskom predsjedniku, dr. Franji Tuđmanu, hrvatskim braniteljima i svima onima koji su utkali dio sebe u hrvatsku slobodu, hrvatsku samostalnost i demokraciju. Prošli smo težak i zahtjevan put, sjećamo se Domovinskog rata, sjećamo se velikih pobjeda iz tog vremena. Sjećamo se isto tako i međunarodne afirmacije Hrvatske koja je vrhunac svoj postigla u ulasku Hrvatske u NATO i Europsku uniju. A danas su pred nama novi izazovi, vrijeme isto tako zahtjevno, traži od nas i odgovornost i ozbiljnost i političku mudrost. Iz ovog primjera koji danas gledamo u Ukrajini i ta strašna ruska agresija, pokazuje nam koliko je važno imati organiziranu državu, snažne institucije, koliko je važno imati snažan međunarodni položaj, dobru i kvalitetnu vojsku, policiju, sve institucije koje brinu o sigurnosti naših građana. Hrvatska je to napravila puno, no pred nama su, kao što sam i rekao, novi izazovi i sigurnosni, i zdravstveni, i ekonomski, i vjerujem da ih sve možemo zajednički sa